E, dragi Hrvati, Herceg Bosne i u Posavini, sjeverozapadnoj Hercegovini, tamo, Mostarska županija, Široki Brijeg i svugdje. Ja vas pozdravljam u ime Domoljubne koalicije. Izađite na izbore. Ovo su najprelomniji trenuci u hrvatskoj povijesti o nezavisnosti. Glasujte za Domoljubnu koaliciju. Ovo je staćemo pod isti barjak. Ovo je bitka između tame i svjetla. Izađite i da odradimo do kraja ovu povijesnu zadaću. Hvala. Danas je predizborni skup u Mostaru i time veći dio kampanje u Bosni i Hercegovini završava. Ova županija, dakle i županijski odbor, ali prije svega općinski odbor i četiri općine su po mom sudu vrlo kvalitetno se pripremili, dakle vrlo kvalitetno odrađena registracija birača. U brojkama to znači da se registriralo negdje iznad 4000 birača, obzirom da su tri općine u našoj županiji granične općine, dakle po procjeni na izbore će izići negdje oko 500 birača sa iskaznicom, a oni se nisu trebali registrirati. I ono kako to uobičajeno kod nas zadnji dan puno stvari tražimo, dakle očekivamo i 400-500 ljudi na sam dan izbora. Dakle, očekujem da će iz naše županije, odnosno uvjeren sam da će iz naše županije oko 5000 glasača izići na izbore. Isto tako, uvjeren sam dakle, da u stranačkom smislu preko 90% dijelu će biti za Hrvatsku demokratsku zajednicu. Kad se tiče ostalih listi, ja nemam danas kvalitetne informacije, tu je dakle, lista Milana Bandića, lista od Mosta, nemamo informacija dakle, da se netko kvalitetnije priprema i o njihovom izbornom rezultatu, a po meni mi se trebamo baviti sobom.